Nebo iznad Zagorja treću su godinu zaredom ispunili šareni baloni na vrući zrak. Lijepo vrijeme i atraktivni baloni bili su dobitna kombinacija, pa je Krapinsko-zagorski aerodrom vrvio posjetiteljima, a profesionalni piloti složni su da je Zagorje jedna od najposebnijih lokacija za let balonom i to zbog svoje prirode. Doista je interesantno, ono, bregići, doline, stvarno je lijepo, vidi se i dosta divljači, doista je interesantno za letenje. Osim toga, blizu nam je ovdje i nekako, evo, već 30 godina tu letimo, prekrasno je. Ovaj festival velika je stvar za Zagorje. Za organizaciju je bilo potrebno puno truda, a župana Željka Kolara i gradonačelnika grada Zaboka Ivana Hanžeka posebno veseli dobar odaziv. Ovo je samo jedan dokaz da mi točno znamo kaj radimo u promociji Krapinsko-zagorske županije, u promociji turizma, u brendiranju, i sigurno ovakva manifestacija daje jedan dodatni sadržaj svim našim hotelima, svim našim restoranima, svim ugostiteljskim kapacitetima. Uz takvu količinu, odnosno broj učesnika u balon festivalu, još više me veseli toliki broj građana Republike Hrvatske, iz Slovenije, iz Austrije i drugih zemalja okruženja koji su došli na ovu manifestaciju. A nadam se da će kroz to i mnogi Zagorci koji nisu vjerovali u projekt aerodroma napokon shvatiti da taj aerodrom ima svoje mjesto. Festival balona traje do nedjelje, a organizatori su pripremili bogat program za građane koji počinje od 16.30 sati, dok će u subotu i nedjelju od 20 sati posjetitelji moći uživati i u noćnim iluminacijama. Zaprešićka roštiljada i ove godine privukla brojne građane u Nove Dvore koji su tu odlučili proslaviti praznik rada. Roštiljamo, da, mi smo tu iz atletskog kluba Zaprešić i onda su klinci svi zajedno, svi se međusobno znaju, trčkaraju i baš je lijepo druženje. Priroda, druženje, klopa dobra, zabava, klinci imaju razne aktivnosti što nam je super. Pes nam je tu i on uživa savršeno. Inače smo u stanu, tako da nam je ovo savršeno. Iako je ispred Jelačićevog dvorca ostatak godine zabranjeno roštiljanje, na 1. maj Novi Dvori postaju mjesto za druženje s obitelji i prijateljima uz jelo i piće te brojne zabavne sadržaje. Svake godine je ponuda sadržaja sve veća i veća. Ove godine imamo natjecanje u roštilju za 10 ekipa, imamo živu glazbu cijeli dan, zabavu za djecu, na pohance, igraonice, atletika, a svi ostali građani koji žele sudjelovati mogu donijeti svoje meso i osigurani su im javni roštilji. A ne bi to bila prava roštiljada bez izbora najboljih roštiljmajstora. Tako se i ove godine 10 ekipa natjecalo za ovu laskavu titulu. Pa evo, i ove godine pripremamo taj naš roštilj, ali imamo i jedan specijalni dodatak ovdje za nas. Može se ovdje vidjeti, pored našeg vozila, prenamjena jednog našeg starog, jedne potkolice koja u sebi imala 500 kila praha, pa smo je prenamijenili u jedan pokretni roštilj, gdje bi htjeli impresionirati sve ostale da vide da i vatrogasci se ne bave samo gašenjem požara, već evo, spaljuju pod kontrolom na jednu stranu. Iz godine u godinu roštiljada privlači sve više građana, pa nema sumnje da će se ova vesela tradicija nastaviti i u budućnosti. U skladu s SDP-ovom tradicijom povodom praznika rada i Zaprešićki SDP svoje građane počastio kuhanim grahom i tamburašima. U veseloj atmosferi ipak se nisu mogle zaobići i gorke teme, poput sve lošijeg položaja radnika u Hrvatskoj. Ja mislim da baš neki napredak nismo postigli. Trebalo bi biti bolje. Trebalo bi se potruditi, ova naša vlast, vlada, malo pridodaje važnosti radniku. Mnogo bolje prije bio. Radi se prije poštivo, a danas je radnik broj. Ovogodišnji praznik rada doslovno prolazi u borbi za prava radnika. I dok se guštalo u ukusnom grahu, predsjednik Zaprešićkog SDP-a Denis Bekić pozvao je na potpisivanje za inicijativu 67 je previše. Prije svega građanima želim čestitati praznik rada s nadom da će nam sljedeće godine praznik rada biti puno bolji i puno sretniji. Ove godine praznik rada je u znaku borbe hrvatskih građana za ravnopravnost sa ostalim građanima Europske unije. Ne možemo biti ravnopravni sa građanima iz zapadnog dijela Europe sve dok nam je zdravstveni sustav u kolapsu, dok nam je mirovinski sustav u kolapsu, sve dok se naše mlade tjera da rade
i zarađuju svoj kruh u Irskoj, u Njemačkoj, dok se nas koji radimo tjera da radimo do 67. godine. Mali pomak u radničkim pravima mogla bi donijeti inicijativa 67 je previše. Potrebno je prikupiti gotovo 380 000 potpisa za raspisivanje referenduma.